Dolaskom u Tešanj predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, koji je ujedno i načelnik općine Novi Grad Sarajevo, iskoristio i za sastanak sa općinskim načelnikom Suadom Huskićem. Pored njih sastanku su prisustvovali predsjedavajući općinskog vijeća Amir Kurtić te vijećnici stranke za Bosnu i Hercegovinu u općinskom vijeću. Ova posjeta nije imala samo protokolarni karakter. Danas smo u posjeti imali načelnika općine Novi Grad Sarajevo, Semira Efendića, sa kojim već duži niz godina uspješno sarađujemo. Kao kolege načelnice imali smo mnogo sastanaka i u ranijem periodu i često dijelili neka iskustva koja smo imali. Danas je on ovdje i kao načelnik, a s druge strane djelimično i kao predsjednik stranke za Bosnu i Hercegovinu, i osim onih tema koje su načelničke i o kojima smo mogli razgovarati, u prisustvu predsjedavajućeg i dijela vijećnika razgovarali smo i o nekim političkim temama koje se tiču djelimično općine Tešanja, ali i cijele Bosne i Hercegovine. Tešanj je zaista interesantan primjer po tome što je postao mjesto zaposlenja i velikom broju ljudi izvan Tešnja. To je sigurno primjer kakav nam treba svima u razvoju privrede, a ona u velikoj mjeri zavisi od atmosfere koja se kreira u nekoj političkoj zajednici. Bilo da ona lokalna, bilo da je regionalna ili državna, često atmosfera u kojoj djeluju i rade naše političke institucije je takva da tjera i investicije i privredne subjekte i demotiviše razvoj. Vrlo je važno da se kreira politička atmosfera koja će biti pogodna za razvoj. Nažalost, mi u našoj državi često imamo takvu koja ga onemogućava, koja ga sprečava. Često neke institucije koje treba da rješavaju probleme privrednika, kao što su komisije za registar i tako dalje, ne rade i godinama svoj posao i faktički na taj način otežavaju razvoj privrede. Po meni je važno da sredine poput Tešnja budu neka vrsta putokaza kako treba razvijati, da se odrede prioriteti i da ono što ja znam i u prošlosti, da se u Tešnju ne dozvoljava puno da politika smeta razvoju. I da je glavni zadatak i kolege načelnika Huskića i drugi koji su tu nekako da bude usmjeren ili okrenut razvoju privrede, jer već se je stvorila jedna takva atmosfera u kojoj se podrazumijeva da je to zadatak općinske administracije. I mislim da je korisno u svakom slučaju, i ovo je prava adresa prije svega kao načelnici da razgovaraju sa našim načelnikom Suadom Huskićem, a drugi dio je bio naravno politički dio u kome smo mi iznijeli naše principe zajedničkog djelovanja u općinskom vijeću Tešanji. To je ono što ja mislim Tešanj i drži iznad svih ostalih, znači sam rad naših javnih ustanova, javnih preduzeća i sve što se dešava na općini Tešanj je pozitivan primjer iz koga svi mogu prepisivati. Znamo mi kako naša javna ustanova, javna preduzeća rade, da nema tu gubitaša, da nema prekomjernog broja zaposlenih, što je vrlo važno i vrlo čest slučaj u čitavoj Bosni i Hercegovini. Na izvještajnu izbornu skupštinu koja je održana u prostorijama Alpina Bromi odazvalo se više od 200 delegata iz svih mjesnih ogranaka stranke za Bosnu i Hercegovinu. Nakon usvajanja dnevnog reda i izbora radnih tijela skupštine, izvještaja o radu, financijskog izvještaja kao i okvirnog plana rada za narednu godinu, pristupilo se glasanju. Prisutni delegati jednoglasno su prihvatili podnesene izvještaje. Predsjednika glavnog odbora stranke za Bosnu i Hercegovinu Muhidin Alić pozdravio je prisutne i zahvalio se na izuzetnom odzivu na skupštinsko zasjedanje. Ja se uvijek pitam šta nas okuplja ovako. Znači, okuplja nas država Bosna i Hercegovina, okuplja nas ovo postojeće stanje sa kojim smo nezadovoljni. Neki dan sam pročitao jednu informaciju da je u prvih 6 mjeseci ove godine iz Bosne i Hercegovine otišlo, znači ispisalo se iz državljanstva 76.000. 76.000 kod 2 Tešnja za pola godine. I naravno, mi smo s tim nezadovoljni. Šta mi želimo? Želimo da damo odgovore kao stranka na ta pitanja, da nam ne odlazi ta mladost tamo. Želimo da kroz naše politike povratimo povjerenje običnim ljudima u općinsku administraciju, državnu, federalnu, da ti ljudi rade za vas, za građane. Želimo da vratimo povjerenje u institucije, u policiju, u zdravstvo, u naše pravosuđe. To želimo i ja mislim da nas to okuplja.
Uz čestitke na postignutim rezultatima kao i na uspješnoj organizaciji večerašnje skupštine, delegatima izvještajno izborne skupštine općinske organizacije Stranke za Bosnu i Hercegovinu obratio se njen predsjednik Semir Efendić. U nastavku rada pristupilo se glasanju, a nakon prebrojavanja glasova, izabrani koji su ušli u sastav Općinskog savjeta Stranke za Bosnu i Hercegovinu će na prvoj radnoj sjednici iz svog sastava izabrati novog predsjednika Tešanske općinske organizacije Stranke za BiH. Obzirom da se u Stranci za Bosnu i Hercegovinu uvijek donosile jednoglasno sve odluke, tim u vezi znači da se radilo transparentno. Za takve aktivnosti i za takav metod rada su informisani sami delegati i prije ove skupštine, evo i na samoj skupštini, i ne iznenađuje me što su sve tačke dnevnog reda bile jednoglasno podržane. Delegacija je ovu posjetu iskoristila da obiđe dvije tešanske kompanije koje su u svojim sektorima među vodećim u Bosni i Hercegovini.